Enciklopedija HR kaže da je identitet istovjetnost, potpuna jednakost, odnos po kojem je netko ili nešto, biće ili svojstvo, jednako samo sebi, to jest isto. Skup značajki koje neku osobu ili svojstvo čine onom koja jest ili onim što jest. Hej ljudi, ja sam Tomislav Pancirov i danas pričamo o identitetu. Ideja o važnosti smislene gradnje identiteta mi je došla od YouTubera Tomasa Franka i knjige Atomic Habits Jamesa Cleara. Zamislite da trčite vani i krene padati kiša. Usred tog treninga vam još i manjka energije, imate još pola treninga za dovršiti. Pitanje koje si trebate postaviti u tom trenutku je tko sam ja? Iako si možda nećete postavljati ovakva egzistencijalna pitanja u toj situaciji, evo zašto je to bitno. Ako je odgovor na pitanje da ste vi trkač, ova situacija vam neće teško pasti. Možda ćete baš suprotno sa nekim onako guštom istrčati do kraja, završiti taj trening i pokazati da vi to možete jer vi ste trkač. To je nešto što vi radite. Ali s druge strane, ako se ne vidite kao trkač ili generalno kao sportaš, već kao neko ko je statičan tip, ovo radite samo zbog toga da možda dođete u formu, počet ćete se pitati zašto ja to sada radim. Stvari su teške, pada kiša, nemam energije. Jednostavno, kada stvari postanu teže, reći ćete možda nema smisla. Zašto bi ja ovo sebi radio? Treba li mi to sada? I jednog dana ćete odlučiti da vam ne treba niti taj stres, niti da vam treba cijela ta neugodna situacija i na kraju dana nećete postići svoj cilj. Ovo je jedan od glavnih razloga zašto puno novogodišnjih ciljeva propada. Kako kaže u knjizi, vaša ponašanja su odraz onoga što je vaš identitet. Ono što radite je naznaka onoga kakva osoba vjerujete da jeste, svjesno ili nesvjesno. Za priču o identitetu sam pozvao Andreju Tintor. Andreja je PR savjetnica i kolumnistica s fokusom na trendove i komunikaciju pop kulturi u kojoj je identitet najvažnija stvar o kojoj doslovno ovisi cijela karijera. Pozdrav svima. Prvenstveno hvala Tomislavu što me pozvao da sudjelujem u kreiranju sadržaja za njegov već tradicionalni novogodišnji program i što ću moći pridonijeti sa svojim savjetima na temu kojom se bavimo danas, a to je tema identiteta. Tema identiteta je jedna tema, teška i kompleksna tema kojom bi se mogli baviti danima, no ja ću tu par minuta pokušati sažeti što je najvažnije da primijenite tokom ove godine kako biste kreirali vlastiti identitet koji želite. Kratka digresija u prošlost. Tijekom srednje škole, gdje okolina nije dijelila moje motivacije i aspiracije, snove i sve ostalo, ja sam si postavila pitanje kakva osoba moram postati da ostvarim te ciljeve. Gdje se moram preseliti, da li se moram preseliti, koje navike moram kreirati. Tako da to su sva pametna pitanja kojim sad se ja uz rad i fokus dovela tu gdje sam danas. Ono što bih vam savjetovala je da ista pitanja sami sebi postavite. Što je za vas identitet? Kakva osoba trebate postati da budete tamo gdje želite biti? Da li se trebate preseliti u Kanadu? Da li se trebate preseliti, ne znam, u Aziju? Da li se uopće trebate preseliti? Najbitnije je postaviti kvalitetna pitanja kako bi dobili sami za sebe kvalitetne odgovore. Druga bitna stavka je odrediti što je za vas identitet. Za mene identitet, promjena i autentičnost. Autentičnost po tome što vas izdvaja na tržištu, među prijateljima s kojima se družite, okolinom u kojem se nalazite, što vas izdvaja, ne znam, na društvenim mrežama, kakva vrsta komunikacije. Promjena je tu, po meni, opet vrlo bitna,
jer se ne možemo cijeli život držati za jedan identitet. Najbolje to vidimo po starim fotografijama iz, ne znam, osnovne, srednje škole do danas. Rijetko ko od nas izgleda posve jednako kako izgledao tad i ponaša se jednako kao što se ponaša sa primjerice 17. Ono što je odlična vježba je da pitate okolinu kako vas doživljava i da popišete te neke vlastite karakteristike kako vas drugi vide. Tada ćete vidjeti da li je vaš identitet u korelaciji s onim kako vas drugi vide i što možete promijeniti. Treća stavka, kako graditi identitet tijekom ove godine. Osvrnite se oko sebe. Stavite se u situacije od kojih ćete rasti, odnosno poduzmite korake u skladu s vašim ciljevima koji će vas dovest ili neće, ali bar ćete pokušat na željeno mjesto. Dakle, ako je to novi posao, pošaljite 50-100 mailova. Ako su to novi klijenti, jednako se tako fokusirajte na dobivanje novih klijenata. Odvažite se snimit video, snimit podcast, ugostit osobu s kojom bi htjeli popričat, ali se ne usudite, no određeni kreativni sadržaj će vam dati tu mogućnost. Također, vjerujem da će još tijekom ovog mjeseca biti razgovora o tome, no kreirajte svoj vision board prema motivima koji vas motiviraju i prema smjeru u kojem želite ići. Tomislav i ja smo smislili tri zadatka, odnosno tri pitanja za dnevni zadatak koji će vam pomoći da kreirate vlastiti identitet ili identitet tvrtke, brenda s kojim ćete biti zadovoljni kroz godinu dana. Dakle, prvo pitanje koje si možete postaviti je kakva osoba želite postati? Kakva osoba želite postati za 6 mjeseci i za godinu dana? Koje navike želite usvojiti? Želite li početi trčati, odlaziti u teretanu, meditirati? Sve su to fragmenti koji pomažu da kroz određeno vrijeme idemo i budemo ono što doista želimo biti. Drugo pitanje je koje snove želite ostvariti desetljećima. Što je ono što vas grize i što vas proganja, ali nikad niste spremni? Jer, ne znam, čekam da napišem još 500 tekstova, pa ću možda biti spremna napisati knjigu. Čekanje... Ok, stvarno moramo čekati neke bolje prilike što se tiče putovanja, ali koji su ciljevi koji vas proganjaju godinama za koje smatrate da ne možete živjeti, da ćete početi živjeti u miru tek kad ih ostvarite. I zadnje pitanje je kako se osjeća osoba koja je ostvarila sve što želite ostvariti ove godine. Dakle, kada ostvarite sve ciljeve zacrtane, kada izgradite sebe, da li je to vizualno, u smislu da li ćete biti u formi ili ćete se ošišati ili ćete, ne znam, napraviti novu tetovažu, kako izgleda i kako se osjeća osoba s novim identitetom. Ja vam od srca želim da se prihvatite posla i da se ne ograničavate u kreiranju osobe kakva želite postati. Jer kada budete zadovoljni u potpunosti sami sa sobom, tada ćete moći kreirati sve ostale stvari koje želite. Od posla, od prijatelja, partnerske veze i sve što dolazi s tim. Također htjela bih se još jednom zahvaliti što ste bili sa mnom u ovom videu. Tagirajte Tomislava i mene i voljela bih da podijelite s nama koji su to vaši ciljevi koje želite ostvariti desetljećima.
Gledamo se, slušamo se i pratimo se na društvenim mrežama. Ćao! Sve znate, zadatak je na linku u PDF-u. Sretno sa stvaranjem identiteta, a mi se vidimo sutra.